Knin. Knin je jedan od najstarijih gradova u Hrvatskoj, ali i u Europi. Prvi puta se kao grad u pisanim izvorima spominje 7 godina prije Krista pod starim nazivom Ninija. I sad pogledajmo kako taj grad bogate povijesti izgleda u veljači 2021. godine. Reklo bi se, izgleda kao većina gradova u Hrvatskoj. Zapušteno, ekonomski uništeno i od stanovnika uglavnom napušteno.